Pretilost je veliki problem u cijelom svijetu, a mnogi hranu koriste ne samo kao nešto nužno za život, već i kao utjehu i pomoć pri zatomljavanju psihičkih problema i stresa. Ako do sad niste čuli za Ozempik, onda vjerojatno ne pratite celebrity kulturu i sve što se događa na društvenim mrežama. To je lijek za dijabetes koji poznati koriste za mršavljanje do te mjere da izazivaju nestašicu lijeka za one koji ga zaista trebaju. O tome pričam s mojim večerašnjim gostom, psihijatrom Hrvojem Handlom. Dobra vam večer i dobrodošli u program N1 televizije. Dobrodošli u Newsnight. Dobar večer. Uvijek mi se lijepo vama odazvat i velika mi je čast biti sa tako hrabrim novinarima i hvala vam na sakovu. Hvala vama što ste nam došli. Za početak nam pojasnite što je to Ozempik. Ja sam u najavi rekao okvirno, ali vrlo vjerojatno vi imate puno konkretnih informacija. To je dakle tvorničko ime. Ja se neću izražavati u tvorničkom imenu. Tvoje tvorničko ime za lijek koji se zove semaglutid, koji je zapravo takozvani GLP-1 ili glukagon-like peptid 1 ili agonist je zapravo... Sad mi to sve prevedite. Što to znači? Ukratko i jednostavno. To je lijek koji regulira količinu šećera u krvi na taj način da potiče lučenje inzulina u određenim trenucima tako da se smanjuje količina šećera, vi je možete izmokriti ili se pomiče šećer na neka mjesta i tako indirektno zapravo regulira i tjelesnu masu. Znači, to je ovo što ste mi vi opisali, sve u redu ako to koristi osoba koja zaista ima dijabetes tip 2, koja ima problem s lučenjem inzulina u organizmu. Tako je. Međutim, i taj lijek zaista izaziva osjećaj i sitosti i ubrzava metabolizam. Međutim, kada ga koristi osoba kojoj ona zdravstveno nije potrebna, izaziva i nekakve možebitne nuspojave. O čemu se radi? Da, sad ste me direktno podsjetili što mi nije bila prije asocijacija, ali ću je sad iskoristiti. Reći ću da zapravo ja se bavim poremećajima hranjenja. Dakle, ja radim kao voditelj dnevne bolnice za poremećaj hranjenja i srećem kod puno osoba s poremećajem hranjenja zlorabu različitih lijekova. To su lijekovi za štitnjaču, to su lijekovi za probavu, to su lijekovi za mokrenje, diuretici i tako dalje. Ako uzmete sad paralelu sa osobama koje imaju poremećaj hranjenja i naglo mršave na taj način i stavite to u paralelu sa osobama koje zlorabe zapravo semaglutid, a nije to jedina vrsta. Dakle, ovaj lijek koji ste spomenuli je samo jedna vrsta semaglutida, postoji još jedan puno jači semaglutid za koji će se još više ljudi zalijepiti kad dođe u Hrvatsku, a za koji su se već ljudi u Hollywoodu, na primjer, zalijepili, pa se zove zato hollywoodska droga. Znači, ako to uzmete kao paralelu, dobit ćete to da zapravo ljudi vrlo nekritično, i to moramo reći onima koji uzimaju, da jako puno toga riskiraju. Ne samo nuspojave o kojima možemo govoriti, od kojih je zapravo najveća, to ajmo to reći, je to da ti se strah tako može vrtiti u glavi da padneš u nesvijest od hipoglikemije, jer si zapravo na svoj inzulin koji ti se normalno luči dodao još neku dozu, jer se mobilizira neki inzulin bez veze. Jel? I sad taj bez veze inzulin, takozvani, kad ga dodate na zdravi inzulin, radi to da čak i osobama koje uspiju izaći iz akutnog dijabetesa 2 radi takve vrtoglavice da misle da će past u nesvijest ili stvarno padnu u nesvijest i osjećaju se vrlo loše. I takvih iskustava imam sa osobama koje su ga koristile i to i kad im je bio indiciran i kad nije bio indiciran. Osim što riskiraju svoje zdravlje, ljudi koji koriste to na takav nesavjestan način, to je ono što mene zapravo u ovoj priči najviše sablaznjuje u svemu tome, je da je prošle godine bila tolika navala na taj lijek da je nastala nestašica i samim time osobe kojima zaista on treba za reguliranje šećera u krvi nisu mogle doći do svog lijeka. Upravo tako. Ono što mi zapravo imamo je jednu pomamu za idealnim izgledom tijela. Kad profesorica Nataša Jokić-Begić je na Filozofskom fakultetu napravila jedan studiju o tome kako ljudi vide svoje tijelo, na jedno 3000 osoba je radila te uzorak. Recimo, zaprepastili biste se, znate čim su muškarci najviše na svome tijelu opterećeni? Trbuhom. Pa onda uzmite muškarca koji prosječno ima možda 2-3 kile više i vidi sebi trbuh u ogledalu i želi izgledati idealno, odnosno želi pratiti neki trend društvenih mreža ili nešto. I želi koji je nerealan usput rečeno. Apsolutno, da. Jer ti ljudi koji
prate te trendove i sve skupa koji su zapravo tako slike, oni su photoshopirani prvo, a drugo oni su jedno 5-6 sati u teretanama i imaju svoj poremećaj hranjenja zbog kojeg izgledaju tako kako izgledaju i nisu sretni. Znači kad takav muškarac to krene slijediti, šta mu je najjednostavnije uz posao i to da ne ide trenirati, šta mu je najjednostavnije uzeti? Uzeti takav lijek. I on će ga uzeti jer ima prijateljicu koja je medicinska sestra, koja će pitati nekog doktora koji će napisati možda nekakav recept. Upravo je to ono što sam htio pitati. Ko je za to kriv? Je li za to krivo društvo koje nameće nerealno dohvatljive i nedohvatljive standarde ljepote ili su krivi liječnici koji takve lijekove propisuju jer u Hrvatskoj se takvi lijekovi na slobodnom tržištu ne mogu kupiti? A gledajte, uvijek je postojao taj progon lijepog tijela. Kad uzmete malo, idemo u povijest i tako dalje, slao sam ovaj tekst. Da, pa, recimo, mijenjalo se to što je lijepo u prošlosti. Da, recimo 20. godina ste imali lijek koji je služio za debljanje i na kojem imate ženu koja je mršava, koje se rugaju ove deblje žene i kažu, a uzmi si ove pa ćeš biti ljepše i privlačnije muškarcima. Dakle, 20. godina prošlog stoljeća pred samo 100 godina je bilo potpuno obrnuto. I postoji cijela filozofija te matrijarhalnih kriterija okruglog tijela i patrijarhalnih kriterija ravnog tijela. Tako da danas možemo reći da i muškarci i žene prate taj patrijarhalni kriterij crte. I taj kriterij crte je uvijek bio progonstven. Da li se radilo o nekim posebnim metodama mršavljenja, da li se radilo o doktorima koji su se isključivo bavili mršavljenjima jer je to kao zdravo. 70. godina prošlog stoljeća je bilo važno da se smršavi ne samo zbog ljepote, nego i zbog zdravlja. I onda je u Americi postalo progonstvo mršavosti zbog čega su i nastale onda ove antigrupe koje su govorile o nekom zdravom tijelu i zdravom i normalnom intuitivnom jedenju. Dobro, ali jesmo li sad tu gotovo kada govorimo o američkoj kulturi, otišli u drugi ekstrem. Imamo woke kulturu gdje se toliko promovira u navodnike zdravo tijelo koje više uopće nije zdravo nego ide u smjeru pretilosti i nezdravog života. Mi smo otišli u smjeru savršenstva. A savršenstvo vodi k tome da vi imate danas nešto što se zove ortoreksija. Da su ljudi opterećeni time da toliko se pravilno hrane da ako baš taj isključivo taj proizvod, taj neki bioproizvod ovakav ili onakav ne jedu, njima je odmah zlo. I vi imate situaciju da ortoreksija je postala vrlo ozbiljan poremećaj zbog kojeg ljudi idu ili u anoreksiju, zbog kojeg ljudi idu u ozbiljnu bolest i mi smo imali u dnevnoj bolnici dvije osobe s ortoreksijom. Znači, to je jedan ono dosta rijetki poremećaj kod nas, ali zapravo ima puno, ajmo reći, društveno-funkcionalnih osoba s ortoreksijom koje su toliko opsjednute zdravom hranom da zapravo između posvećenosti i opsjednutosti, kad se nagnu k opsjednutosti, izgube pojam o obitelji, prijateljima, druženju, normalno i tak dalje, izgube se. Zašto to ljudi rade? Vi razgovarate s takvim pacijentima. Zašto oni to rade? Je li to pritisak okoline ili su to jednostavno kompleksi koji su došli do te razine da jednostavno su toliko nezadovoljni sobom da idu u te ekstreme? E, sad kad bih vam znao odgovoriti s jednom rečenicom zašto to ljudi rade, vjerojatno bih dobio nekog Nobela za medicinu, ali ono što znam empirijski, nema pravog uzroka. Ono što znam empirijski kao psihoanalitičar i psihoterapeut je da su to zapravo sve uglavnom ljudi koji imaju na ovaj ili onaj način poremećeno samopoštovanje i samopouzdanje. Razlikujem samopoštovanje i samopouzdanje, neću sad raditi distinkcije i pričati o tome, ali iz ovih ili onih razloga uvijek poremećaj hranjenja počinje s odnosima i to počinje sa ranim odnosima. I sad odmah da tu kažem, nisu tu roditelji krivi, osim onih naravno koji su klasični zlostavljači, bilo verbalni, emotivni ili fizički. Nisu tu roditelji krivi i nitko nije tu posebno odgovoran. Kriteriji na koji smo, način na koji smo odrasli, nekoj je djevojci da uđe u anoreksiju sa njenim predispozicijama narcističnosti, perfekcionizma i tako dalje, malo obsesivnog, kompulzivnog i opterećenja društvenih mjera, dovoljno da joj netko kaže čuj, malo si dobila. I ona se može survat u dijetu, a kad dođe na dijetu ima 18 puta veću mogućnost da dobije poremećaj hranjenja. I sad vratimo se na ovaj lijek. Ako ovim lijekom pretjerujemo na ovaj način, mi ćemo početi stvarati novu generaciju poremećaja hranjenja koju još uopće nismo imali, a koja će vrlo nalikovati svim ostalim poremećajima hranjenja, ali ćemo moći zvati jatrogenom takozvanom, jer jatrogeno znači ono što smo izazvali lijekom. Znamo da je
pogotovo prije, je nekako više se govorilo u javnom prostoru o poremećajima hranjenja iz ovog drugog spektra, anoreksija i bulimija. Sada imamo dosta govora o pretilosti, o prekomjernoj težini. Kakvi su poremećaji češći iz vašeg iskustva kod Hrvata? Pa ovako, ja sam siguran da je u Hrvata jako puno prvo neotkrivenih i nepriznatih poremećaja hranjenja i na ovoj jednoj, ćemo reći, strani i na drugoj strani. Drugo što sam siguran da ova politika inzistiranja na tome da se više vježba i manje jede neće dovesti Hrvate nikako van tih skala da su oni najdeblji. A ne stojimo dobro na tim skalama, ali to što ćemo mi inzistirati da neko puno vježba i malo jede neće nas dovesti na pravo mjesto, jer svatko ko misli ozbiljno raditi na svome zdravlju, neću govoriti o tjelesnoj masi, jer usmjerenost prema tjelesnoj masi je neurotska priča. Kad govorimo o kompulzivnom prejedanju i svim nijansama, znači emotivnom prejedanju, treba prvo poraditi na svojim emocijama i treba poraditi na tome šta je on iznutra. Ako počneš vidjeti sebe iznutra, imat ćeš manji problem s time kakav si točno izvana. I mi radimo tako sa ljudima već šestu generaciju, imamo nešto što se zove promjena unutarnje težine i radimo s tim ljudima i oni dugoročno postaju zdraviji i njihovi nalazi postaju bolji i oni postaju na neki način sretniji ljudi i u tim većim tijelima. Jer ta veća tijela ne trebaju odmah biti apsolutno u roku od 6 mjeseci mala tijela i tu se zgražavam nad nekim televizijama i nekim emisijama koje inzistiraju na tome i misle da su zdrave, da nose zdravlje. To je katastrofa. To je takva budalaština da ne može biti veća. Znači, da biste postali zdraviji, treba vam prvo promjena iznutra i onda ćete se početi mijenjati izvana i to do razine vašeg zdravlja, a ne do razine vaše savršene ljepote. Dobro, ali imamo situacije u kojima, pogotovo kada kažem woke pokret u Americi, koji doslovno promovira voli sebe kakav jesi, pa makar to bila i medicinska pretilost. Pa recimo, da. Ja nemam ništa protiv toga, jer postoji nešto što se zove zdravlje u svakoj veličini tijela. To je malo pretjerani koncept i mi smo krenuli od tog koncepta kad smo razvijali svoj program i shvatili da je to malo krajnost. Ali, gledajte, vi možete sa indeksom 27, sa indeksom 30 biti zdravi muškarac, samo možete biti muskulozniji. Jel? Uzmite jednog vrlo muskuloznog muškarca koji je konstitucijski takav. On ne može imati indeks 25-23. Da ljestvice i tablice ne vrijede za sve isto. Ne može za svakoga omjer visine i tjelesne mase biti isti. Absolutno. Međutim, postoje nekakvi slučajevi u kojima postoje medicinski nalazi dokazuju da ljudi imaju problem i sa kolesterolom, sa dijabetesom i sa mnogim drugim bolestima i poremećajima koji svoje ishodište imaju u prekomjernoj težini. Točno, slažem se s vama. Sad idemo reći specifično. Prekomjerna težina nije toliko, to je 25 do 30 indeks. U pretilosti je više ovo o čemu vi govorite i naravno da sam pristaša sam toga da se ti ljudi liječe, ali da se liječe na neki način integralno. Znači, ne tako ne da... Ne ekspresno, kako tako se to i ne tako da kad dođeš ortopedu, Bože me prosti, nemojte se ljutiti kolege koji god, ortopedu, ginekologu, bilo kome koji će te prvo pogledati i reći ti, gle, prvo smršavi pa mi se vrati. Ne možeš se razgovarati s pacijentom kao doktor tako to da ga diskvalificiraš. Mi smo liječnici da bismo liječili cijelo tijelo. I trebamo prvo pomoć toj osobi da uopće se s tim tijelom nosi i da se tak kao takva prihvati. Kad to uspije, onda kad postaje zdravija, ona može onda ići i prema zdravijoj tjelesnoj masi. Ja namjerno govorim zdravijoj, ne govorim mršavijoj. Jer mršavost i debelost pripada kategorijama društvenih mreža. A zdravlje i bolest pripadaju profesionalnim terminima. Da. Kako komentirate, spomenuli ste do sad donekle u nekim od odgovora, tu kulturu prekomjernog vježbanja? Dakle, sada imamo pun Instagram trenera, fitness influencera, ovih i onih koji promoviraju nekakav stil življenja u teretani, da se ja zapitam rade li ti ljudi išto drugo ili samo vježbaju. To me podsjeća na jednog mog davnašnjeg pacijenta, još dok nisam radio u dnevnoj bolnici, koji je imao pravi obsesivni poremećaj vježbanja
i kojeg ja nikada kad sam dolazio na vizitu nisam vidio, a da nije nešto vježbao. Najčešće bi radio trbušnjake. To je jako teški poremećaj, a jako je mala granica između posvećenosti vježbanju i ulasku u neku obsesivnost. Ono što imamo kao problem je kad uzmeš bilo što i usmjeriš se prema tome da ti je to rješenje tvojih životnih problema, a to je jednosmjerno, ti ulaziš u neku vrstu psihičkog opterećenja, odnosno psihičkog poremećaja. Ono što je zdravlje, zdravlje kaže, zdrava je osoba ona koja može iz više kutova samu sebe i druge vidjeti. Ako ja sebe vidim samo iz kuta da sam sretan ako vježbam, ja imam problem. I to imam golemi problem. I to onda omogućuje sreću i veselje mojim teretanama oko mene, omogućuje sreću i veselje mojim ortopedima oko mene, privatnima, jer ću se prilike kasnije ozlijediti, ali moram. Takvi ljudi, bez obzira jesu ozlijeđeni ili nisu, vježbaju. Znači, nema tu, nema, ja imam sad malo ozlijeđeno koljeno, pa su mi propisali mirovanje i štake, ne znam šta. Ja da imam opterećenje vježbanjem, ja bi bio svako jutro na nasipu i trčao i dalje sa tim koljenom. Znači, to je nevjerovatno i to je užas živi šta ti ljudi rade onda svom tijelu, jer je to jedini uvjet za sreću. Ako sam vas dobro shvatio iz svih da. Ovih odgovora koje ste mi večeras dali, ljudi koji dolaze do ovakvih poremećaja zapravo idu u krivom smjeru. Oni misle da će, ako zadovolje fizionomiju, odnosno vanjštinu koju teže, biti sretni iznutra, a u biti bi trebalo raditi obrnuto. Točno tako, točno tako. Jer gledajte, mi kad smo se rodili, ono prvo što smo doživjeli, doživjeli smo emotivni kontakt sa svojim skrbnikom, najčešće s majkom. On se nije dogodio zapravo izvana. Taj prvi kontakt s majkom, kad smo mi plakali i ona nam je dala dojku pa smo počeli sisati. To je prvi osjećaj. I zamislite, on je povezan s hranom. I zato su osjećaji povezani s hranom. I ako smo mi razvili taj, ako imamo u sebi taj osjećaj, ako smo od tog osjećaja krenuli, pa ne možemo onda ići izvana. Mi moramo prvo iznutra probat vidjeti šta sve nosimo i zbog čega bježimo toliko od ovog unutarnjeg. A danas je poznata stvar da će jako puno komercijalnih televizija i medija i ne znam šta pobjeći od unutarnjeg da bi vas nafilalo s nečim vanjskim. Ako možete iznutra sebe prihvatiti, lakše ćete se prihvatiti izvana. Jedno pitanje sam s početka slučajno preskočio, ali ste me podsjetili sada kada ste rekli da to uveseljava teretane oko nas. Postavljam da ste tu mislili na plaćanje članarina i financijski profit. Da. Što je s profitom farmaceutskih tvrtki koje na ovaj način kao nešto što se jako dobro prodaje, a to je težnja prema nekakvom, ajmo nazovimo ga, savršenom fizičkom izgledu, prodaju ovakve lijekove o kojima smo pričali na početku? Imate li dobrog tjelohranitelja? Recite. Pa nisam se uplašio do sad ni u političkom svijetu, pa ne bi se trebalo ni sada. Zaštita dobro na oružju. Pa gledajte, sad ulazimo u jedno područje kojeg se ja zapravo ne bojim, ali i činjenica je da farmaceutska industrija je, da je farmaceutskoj industriji bitno da proda. Proda je pod uvjetima indikacijskih priča. Jel? Indikacija je nešto što je usko, ali može biti i šire. Neke farmaceutske tvrtke marketinški jako puno rade da prošire indikacijska područja. Jel? Nećemo sad spominjati koje. Ali je poznate su odavno, od kad su se prodavali lijekovi za masnoće. Zašto su masnoće odjednom postale nezdrave, a spustio si kriterij za masnoće? Pa nije to baš dogodilo slučajno. Mm-hmm. Kao što se može dogoditi da pričamo o indeksu tjelesne mase, kao što se može dogoditi o nekim drugim nalazima. Dakle, to su vrlo moćni financijski moguli koji svašta mogu. E, ali zato mi trebamo biti kritični, zato moramo zaboraviti da postoji balkanska izreka dok je budala, bit će i para, i da moramo dozvoliti sebi da ne budemo te budale i da budemo dovoljno kritični i da pazimo kad nam nekakav liječnik predloži nešto tipa semaglutida i kažemo, kao što je rekla danas jedna moja pacijentica na grupi, rekla, ja sam rekla svojoj endokrinolozici da ja tako ne želim mršaviti. I veli, ona nije baš bila sretna, ali ja sam zadovoljna da sam joj tako rekla, jer ja idem prirodnim putem. I ona ide svojim putem i ide puno lakšim putem.
Nadajmo se da će takvih biti što više upravo sa takvim životnim načelima, a ne da će narušavati vlastito zdravlje na jedan ili na drugi način. Točno, samo molim vas, zadržimo kritičnost. Imamo pravo na to. Imaju pravo ljudi misli da i ja ne valjam i da nisam u redu. Jel? Ali neka zadrže samo svoju kritičnost. Neka imaju svoj stav i svoje mišljenje argumentirano, nek dobro pogledaju stvari oko sebe i nek donesu svoj stav i mišljenje i iz toga kreću. Doktore, puno vam hvala na ovoj vrlo zanimljivoj analizi. Hvala vama. Ponovno ćemo predahnuti na trenutak, a onda se vraćamo s pregledom sportskih događanja. Ostanite s nama.